Poštovano gledateljstvo kanala Ri, dobra vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek. Ovaj put malo neobičniji nego prethodni. Vidite i sami da imamo jedan mali improvizirani studio i to gdje? U Trsatskom svetištu. Razloga i povoda za ovakav presjek svakako imamo. A onaj temeljni je da je prije nekoliko dana županijsku nagradu za životno djelo dobio, mi to tako volimo reći, legendarni trsatski Franjevac, fra Serafin Sabol, koji je to večerašnji moj gost i iznimno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u presjeku, fra Sabole. Hvala na pozdravu, hvala i svima koji me nas gledaju večeras, svom gledateljstvu kanala Ri. Znate s čim bi ja počeo? S onim kako ste i vi počeli u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku kada ste se popeli za govornicu kao ovogodišnji laureat. Je li to moguće? Zašto ne bi bilo moguće da jedan svećenik dobije županijsku nagradu za životno djelo? Točno. Pa, ako je bilo moguće improvizirati studiju ovdje u Franjevačkom samostanu Trsatu, svetište Majke Božje, zašto ne bi bilo moguće i to? Istina je. Nezamislivo je možda bilo prije nekoliko godina, ali ono, kako kaže Sveto pismo, što je čovjeku nemoguće, Bogu je moguće. Tako je bilo moguće da je i fra Serafin 6. kolovoza 1990. stupi na trsatsko tlo, ravno prije 25 godina, i da ovdje na Trsatu živi, djeluje i radi, i kao Franjevac i kao svećenik. Kako vam se sviđa obrazloženje vaše životne nagrade? Čitali ste ga, naravno, slušali ste ga. Kažu za vaš izniman doprinos i razvoju i civilizacijskim dosezima i kulturnim dosezima kako ovog svetišta, tako uopće i rijeke Primorsko-goranske županije. Velika čast. Pa, velika čast, mogu tako reći i neko će tako reći. Ja to drugačije malo gledam i drugim očima. Ja to gledam, opet ću reći, kako kaže starozavjetni pisac Svetoga pisma, čovjek samo srcem dobro vidi. Ja sam gledao ljude najprije srcem. A kad ljude gledaš srcem, onda ih gledaš onakve kakve je Bog stvorio. I to znači da iz njih zrači dobrota i ljubav. Pa kad tom dobrotom i tom ljubavlju promatraš čovjeka, onda znaš da iz toga čovjeka zrači ono što mu je Bog dao. I iza toga, ako i ti tom dobrotom i ljubavlju zračiš oko sebe i govoriš i činiš, onda sve ovo drugo što je došlo je nekako sastavni dio toga života, odnosno priznanja koje si dobio za takav život. To je po onu dobro se dobrim vraća. Točno je. Ima jedan sveti Toma Akvinski, dominikanac, crkveni učitelj, je rekao ovako, dobrota je u oku promatrača. Ja sam uvijek gledao okom dobra svakoga čovjeka. Nije problem gledati na ono što nije dobro. Ja neću reći, dakle, reći ću ne zlo, nego nije dobro. Ako ćemo se obazirati, onda opet dolazimo do onoga što je Krist rekao, tko je od vas bez griha, neka prvi baci kamen. Zašto bi se ja bacao kamenom na nekoga gdje je pogriješio? Isticati pogreške, mislim da nije dobro. Nažalost, svjedoci smo i ovome društvu, da se prvenstveno traže pogreške, čak i ističu pogreške umjesto one pozitivne strane. Ako se ne varam, upravo je to Franjevački pozdrav, a u stvari je već postao nekakav temeljni postulat vas Franjevaca, mir i dobro. Točno, to je Franjevački pozdrav, mir i dobro. I drago mi je da je čak i policija za Božićne blagdane uzela taj pozdrav na jedan način, da Božić novu godinu se proslavi u miru. A tamo gdje je mir, tamo su ljudi dobre volje. Gdje su ljudi dobre volje, oni grade mir, oni grade povjerenje, oni ne narušavaju ono osnovno i bitno što je čovjeku mir Boži. A tamo gdje je mir Boži, tamo ljudi grade povjerenje, međuljudske odnose. I to je upravo ono što je Sveti Franjo nama, svojim sinovima, ostavio kao baštinu. Uvijek pristupati čovjeku mir i dobro. I danas Franjevci kad dolaze uvijek ili u kuću ili susreću mir i dobro, čućete taj pozdrav sve više danas u ovo vrijeme kad čovjek može to jednom i glasno reći. Kažete, gledate srcem. Ja moram sa žalošću naravno konstatirati da u stvari očima sve slabije vidite. Malo vam je zdravlje ili vid vam je malo narušen. Ovo je fizički vid. Da, taj izvana se to ne vidi.
ali iznutra se to osjeća. Narušen mi je malo vid, neću sada, ja ne volim o bolesti govoriti, nije to bolest. To ja kažem, potrošio sam se, istrošio sam se. Ako srcem radiš, onda ne gledaš na sebe, nego gledaš na drugoga. Na dobro drugoga čovjeka i nastojiš to dobro ugraditi u život svakoga. A to znači da se moraš davati. A danas je cilj uzimati. Daj, daj. Daš, daš. Ja dajem. Ja sam davao. I zato nije mi žao. Možda je to prirodno, možda je to privremeno. Ja ne uzimam to tako tragično, nego nastojim živjeti i dalje svojim životom i činiti, raditi ono što mogu. Ali ako očima ne vidim, ali srcem dobro vidim. 25 godina davanja, barem ovdje u Rijeci. Smatrate li da ste se uistinu mnogo davali? A u stvari vašim dolaskom, ako ja to tako mogu uvjetno reći, i počeo nekakav preporod upravo ovdje Trstenskog svetišta. I u fizičkom, ali i u onom duhovnom smislu. I ljudi su sve češće, sve više počeli ovdje dolaziti, putnici, namirnici. A najavit ćemo malo kasnije koliko će ih tek biti već ovu nedjelju. Sigurno, ja sam došao, reći ću, pravo vrijeme, ako tako smijem reći. Sada to mogu promatrati 25 godina unazad. 1990. 91. nastale su promjene u Europi, pa i u bivšoj Jugoslaviji i u Hrvatskoj. Otvorilo se. Ja sam otvorena srca pogledao ljude oko sebe. Nisam nikoga pitao tko si, odakle si, gdje si bio, što si radio. Tu si. Stara Grčka, hic rodus, hic salta, ovdje si, ovdje sada pokaži što želiš. A svi su prepoznali da je Trstensko svetište povijesna, kulturna, vjerska baština hrvatskog naroda. Tu kulturnu, vjersku, povijesnu baštinu mi Franjevci smo samo sada i otvorili širom vrata, a najviše ono što je Franjevačko, svojim gostoprimstvom i svojim gostoljubivošću i svoje srca i svoje odaje i svoje prostore. I ljudi su došli i vidjeli. I samim time se otkrivalo da treba još više otvoriti. Osim što se otvorila i crkva, obnovila samostan i riznica koju ste malo prije vidjeli i ovi prostori. Perivoj, aula. I sad idemo samo ovaj dio pinakoteka, što nije bilo sobe, ove su gostinske i tako dalje. Dakle, poslije se dalje širio, išao je na Perivoj, iza toga je išla aula i ono sve što je, što će sutra biti infrastruktura, Trstenska fortica, brdo, gdje se može puno toga još učiniti i napraviti za i turiste i hodočasnike, ali to je posao nekoga drugoga. Vi to ko menadžer? Ja to imam, reći ću, prirodni dar. Mnogi su mi rekli, čak su me proglasili gvardijanom menadžerom, što prije to nije bilo, ali ja to ne smatram menadžer. To je terminologija i izraz današnjega mentaliteta, današnjeg opođe čovjeka, ali ja to smatram nešto što ti je Bog dao. Imaš ili ne? Ali to dobro paše u gradu koji je Slavko Linić proglasio gradom poduzećem, evo i gvardijana menadžera. Tamo ste se fino ukomponirali. Da, moram reći i priznati Slavko Liniću, prvom gradonačelniku grada Rijeke. On je ovako rekao i to je izjavio i moći ćete pročitati Novom listu, što mi je jako drago. Ako želiš u Rijeci nekome nešto pokazati, našem gostu, vodi ga najprije na Trsat. Prvo, da vidi kulturnu, povijesnu, vjersku baštinu hrvatskog naroda i da osjeti franjevačku gostoljubivost i kroz onu rakiju koju će ti Franjevci ponuditi velikodušno, širokorogodno. Provešćete kroz riznicu, provešćete kroz pinakoteku, poslije ćeš otići na Trstensku gradinu, baciti pogled na rijeku, na Kvarner i tako. I šta ćeš više? Dalje možeš odati gdje hoćeš. Na rakiju ćemo poslije emisije. Dajte nam recite, fra Serafine, kojim putem, koji put vas nanio uopće u Rijeku? Vi ste rođeni Čakovčanin. U Rijeku ste stigli već kao zreo, formiran i čovjek i svećenik. Kakvim putevima ste vi to došli ovdje? Ja ću reći ovako iskreno. Prvi moj susret s Trsatom, Rijekom i morem. 1961. kada sam došao na ferije kao gimnazijalac, prvi razred
mi smo došli ovamo, mjesec dana bili na odmor i tu smo došli upravo ljetni mjeseci, 8. mjesec kad je Vela Gospa. Ja sam tada osjetio nešto da upravo meni, kao temperamentnom čovjeku, kao čovjeku koji voli događanja, reći ću danas kako to vole ljudi reći, moving. I ja sam to osjetio da to meni odgovara. I svaki puta sam znao dolaziti, često puta. Dalje sam bio 2 godine, ovdje je bilo Franjevačko učilište filozofsko, jer tada je naš fakultet imao 2 godine filozofije, 4 godine teologije. Mi smo imali svoju. 2 godine sam proboravio nakon vojske ovdje. I mnogi me danas, iako mi je prezime Sabol, govore Sobor. I da bude vic veći. Dobio sam ratni raspored da, nakon što se iz JNA došao, za mjesec dana uzmi uniformu i ratni raspored Soboli. Ovdje na grobniku kod nas. Tako je. Evo Sobola u Sobole. I ja sam si, kad sam došao sada, mada ja idem vidjeti gdje su ti Soboli konačno, gdje su mene stavili, ali nisam nikada išao, uzbuna bila, nisu me nikad zvali. Dalje, 3 godine sam bio ovdje kao mladi svećenik, kapelan na Vežici. To je bilo nešto posebno. Fratri daju svoga svećenika biskupijskom svećeniku. Ja sam to rekao, to je samo bilo moguće Serafinu, ekumenizam u katoličkoj crkvi, jer to se Hercegovini malo teže događa i rijetko se događa da fratar i biskupi sve mogu zajedno. Znamo koje su bile, hvala Bogu, to je prošlost. No dobro, to su 3 godine, 5 godina i onda, ja sam tokom godina, kad sam bio u Sigetu, 9 godina, opet dolazi ovdje na Trsa. Mene je vuklo nešto. Često ste mu se vraćali? Često pa sam se vraćao. Prvo, zavolio sam ovaj kraj, reći ću iskreno, zavolio sam more, zavolio sam dalmatinsku pjesmu i najviše morske plodove. Nemojte dalmatinsku, primorsku pjesmu. Primorsku pjesmu, dalmatinsku i sve. A šta, kuhinja vas je isto ovaj mediteranska privukla? Sjeća se, prvi moj susret sa plodovima mora bili su ligni u Opatiji. Zvao se restoran Skopje, čini mi se, da li postoji više ili ne, tamo sam ja pojeo lignje, lijepo na žaru, sa pomfri i popiju pivo. Evo, to je moj prvi susret upravo sa plodovima mora ovdje. I onda dogodilo se ono da je Fraja Manuel Hoško, s kojim sam bio 9 godina u Sigetu, gradili zajedno, bio ovdje gvardijan i pripremala sa 700. obljetnica, a on je znao dobro da ja imam ono što ste rekli, te organizacijske sposobnosti, a najveći je meni plus, to sam sam otkrio i mogu se s time ponositi, što ja čovjeku pristupam kao čovjeku. Često puta to kaže pa naivno. Ne, to se zove bezazleno. Ja ne idem sa predrasudama, nego ja idem otvoreno. U vas nije čovjek je čovjeku vuk, nego čovjeku čovjeku čovjek. Tako je. To je moje pravilo. Ja sam uvijek pokucao. Ako nisam bio primljen, onda sam znao reći onako kako to kažu Zagorci, hvala, bumo se vidjeli drugi puta. I tako se ja i drugi puta navraćao. Treći put je čovjek rekao kad se nešto prodao, ajde da ću mu da se ga se riješi da mi više ne kuca na vrata. To je moje i to su moji, evo, prvi ti susreti i evo, od 6. kolovoza 1990. ja sam ovdje na Trsatu puni 25 godina. Došao sam u svojoj zrelosti. 45. godini života, nakon iskustva Sigetskoga, gdje sam gradio, došao onu crkvu Svetoga Križa, Novom Zagrebu, bio sam onda i u Virovitici, u Požegi, ali to su sve usputne stanice. I uvijek kaže da moj put je bio uzlazni. Ja nisam se popeo gore, pa onda naglo se išao negdje dolje. Ja sam išao uzlazni. Ovdje je bio vrhunac moga svećeničkog, franjevačkog, pa ako hoćete i ovoga, kako vi kažete, i menadžerskog rada i posla. Pustili ste ovdje, ajmo to tako reći, svoje korijenje? Pustio sam, ja volim, mnogi su ovdje Franjevci iz pojedinih krajeva, ali oni često navraćaju. Ja ne navraćam u svoje Međimurje. Ja sam rekao, ja u Međimurju nemam nikakve zasluge. Tamo sam živio do 15. godine, to su zasluge roditelja koji su me rodili. Ja to često put kažem. Rekli ste da ste vi slučajni Međimurac. Ja sam se slučajno rodio. Ali ne vuče vas rodna gruda? Ne. Kako to? Ne vuče me ništa. Neobično? Ne. Ja sam rekao, kad sam ja jednom otišao, ja sam proveo, dakle, od 61. do
danas, 2015. to je, hvala Bogu, ima neću brojiti godina. Ima nešto godina. I pola stoljeća prošlo. Prema tome, ima nešto što kaže ovako Sveto pismo, kad se primiš ovoga posla i si stavio ruke na plug, nemoj se osvrtati nazad, ne gledaj ispred sebe ono što oreš. Ja sam gledao ispred sebe gdje orem novu zemlju. Na onu se više ne mogu vratiti. I mene ništa više ne vuče. Roditelji su pokojni, braća i sestre žive negdje. Mi se čujemo, ali ja puno ne navraćam k njima, a ni oni. Oni znaju, ja sam najstariji i otišao sam. Moja sestra je imala 12 godina, a najmlađi brat, još imam tri brata, četiri brata, pardon, to ne znam, najmlađi je imao 2 godine. Po čemu se u mene sjeća? Po pameti. Mi nismo proživjeli djetinstvo zajedno, ali ja sam proživio svoje mladeništvo sa svojima Franjevcima na Kaptolu 9, gdje sam kao gimnazijala, student, a imao sam još prilike biti sudionik Hrvatskog proljeća 71. godine, godinu dana prije svoga ređenja, a onda sam dao dušu i srce i skoro sam platio glavom to što sam se uključio u Hrvatsko proljeće, ali spasili su me. Dajte malo o tome. Što se dogodilo u te 71. Što se dogodilo? Ja sam bio na skupovima, kao predstavnik svoga fakulteta, nešto na svoju ruku. Budiša Čičak, mi smo bili, družili se, mi se odale znamo. Mm-hmm. Ja sam bio sudionik kad sam na trgu Bana Jelačića, tadašnje republike, 4 dana skup. Savka Tripalo, Savka Tripalo i za 10 minuta bježe. Ja znam kako smo bježali. Na sve strane. Spasili su nas tramvajci. Onda su bili tramvaji, otvaraš vrata. Mi smo skakali, vozili sve okolo. Ja sam često puta morao obići cijeli dio da bi došao do Kaptola. Jednom prilikom spasio sam se pred gradskom kavanom. I gradski podrum. Oni veliki stupovi. Policajci tjeraju. Pendreci rade. Ispred mene studentica je student. Ona vriska, ni udara, a ja stojim s kamenjem iza stupa. Hoće li mene sad uhvatiti? I valjda se izživio na njima, ja ostao živim. Recite, što vas je nagnalo da se aktivno uključite u Hrvatsko proljeće? Nacionalizam, mržnja prema Srbima ili jednostavno bolila vas je nepravda? Ne, nije me nagnalo, nego srce me tjeralo. Ja sam Hrvatsku volio i ono što je Savka i Tripalo su željeli, kao i svi oni proljećari, ja sam bio za to. Tada se nije mogla Hrvatska odvojiti. Ne da izađe iz Jugoslavije. Pravedniji sustav. Nego da bude, tako je, da bude pravedniji sustav. Ja znam dobro, kad se raspisivao za autocestu, referendum, mm-hmm. Zagreb, Rijeka, Zagreb, Split. Od svega toga, ja znam dobro što se skupilo i kamo se skupilo, rekli su mi. Otišlo je u Beograd, a za uzvrat smo dobili Zagreb-Karlovac. Tunel Učka je isto tako došao tek iza toga malo. Dakle, ja sam ti upravedni Hrvat. Da hrvatski čovjek koji radi i gradi, kao i Slovenija, ima pravo na svoje. Ali, mi smo radili, mi smo zarađivali, a da ne govorimo turizma, ja se sjećam isto tada se govorilo, autocest, autoput, uz obalu, Amerikanci će graditi, ništa od toga. Je bilo. Sav novac koji se ovdje skupao za autoput otišao je na prugu Beograd-Bar, gdje se sada urušila se. Dobro. Rekli ste, između ostalog, samo ću se sekundić još vratiti na svečanu sjednicu Županijske skupštine, položio sam test ili ispit, kako ste rekli, za Primorca. To znači vi ste danas Primorac? Ja se osjećam Primorac. Ja nisam rodom Primorac. Da, znamo. Kompliment je onaj što sam tada rekao, drago bilo čuti iz usta tadašnjega čovjeka, pogotovo riječkoga i politički i gospodarstvenika Nikole Pavletića, koji mi je rekao kad sam došao moliti za elektrifikaciju zvona, pošteno, transparentno rekli bi, predračun 67.000, 450, neću sad točno reći, HRD tadašnji, za elektrifikaciju zvona. Gospodine Pavletiću, to i to, hoćete li pomoć? On to pročita, rekao, ja ću vam staviti transparent,
koji transparent, na toranj darovalo Riječka banka. On mene gleda ovako. Po kojoj duši? On mene mislim, gleda banci. Ovako. I ti bi to stavio. Kada? U 8. mjesecu. Znaš šta? Nemoj mi to stavljati, jer ovi će me prozvati i reći šta si se tamo našao reklamirati za 67 tisuća. Znaš šta, ja sam sada, kad je bio predsjednik Tuđman na Grobničku polju, prosjed je Tatara dao malo veću svotu, neću reći, rekao mi je koju, tako dalje. Jesu ti Tatari bili ili nisu, ali majka Božja Trsatska je 700 let ovdje, evo tebi 100 tisuća HRD, pa ti napravo... Da zaokružimo. Da zaokružimo. I čovjek je darovao. Fra Serafine, zašto ste postali svećenik? Zašto sam postao svećenik? Različiti su putovi pojedini ljudi, pojedini svećenika, redovnika koji postaju svećenici, redovnici. Ja ću reći, ja sam išao prirodnim putem. Živio sam dakle u Čakovcu gdje djeluju Franjevci. Na mene je osobito djelovao jedan Franjevac, obraćenik, sa Židosta, Židov. Mm-hmm. Pavao Graf. Otac mu je bio jedan od utemeljitelja Dinama. I on je tamo u Čakovcu proveo 35 godina. On je bio, dakle, Židov, u Zagrebu živio, svojim roditeljima, studirao ekonomiju i prošao je Kaptolom i čuo kako na Kaptolskoj crkvi pjevaju. Išao unutra, to je potaklo i on je postao to. Djelovao je u Čakovcu. Dakle, taj čovjek je djelovao na nas tako fascinantno, da je nas, djecu, u ministrante, nas je bilo 50-ak tamo, ali čime nas osvajao? Uvijek je bilo, mi došli ministrirati, jutro rano treba ići u školu, idemo u kuhinju, imao jedan brata kuhara, ajde uzmi kiflicu, bijelo kao 50-ih godina popiti, to je bilo nezamislivo. On je nas ponudio. Izlete, biciklima, idemo po Međimorju, u brda, gore, dole. Moj otac je škripao zubima, trebalo ići raditi u polje, imao je veliko gospodarstvo, njive, tako dalje. A ja bježim, mama mi je uvijek dala malo u džep citnoga i bicikli, mi smo izlete. Dakle, taj čovjek je nas upravo tom dobrotom privukao. S koliko godina ste rekli sami sebi, to je to, ja idem tim putem? Ja sam spontano išao. Spontano, kada je došlo na ispit? Čak reći ću, neću, kad sam bio u velikim iskušenjima, 18 mjeseci ja sam služio vojsku kao bogoslov, ni manje ni više, rekli bi danas po kazni, u Tetovo, Bogu iza leđa. Iz Čakovca dva dana su nas vozili do dolje. Znate što nam je doći u Tetovo? To je bilo vrlo opasno ono vrijeme, tako da. Ali ja tada nisam došao iskušenje. 71. godina na priređenje došlo iskušenje. Vezano uz proljeće hrvatsko? I ne samo hrvatsko proljeće. I zaljubio sam se. Aha. Tu su bile studentice, tu su bile studentski domovi, gore dole. Ali ja uvijek kažem, pa pita, pa kako se nisi oženio? Bog je skrenuo me. Kad je trebalo doći na spoj s curom, kako bi danas rekli, ja sam bio na skupu, tamo dogovore, slušao, to je zaboravio. Drugi puta, treći puta, onda mi je rekla cura, znaš šta, odi ti natrag, lijepo, budi fratrima. Niti ću ja s tom biti sretna, niti ti sam. Jeste poslije toga ikad dolazili u iskušenje tog tipa? Nisam više dolazio u iskušenje tog tipa. Ja jesam uvijek zaljubljenik u svakoga čovjeka. A pogotovo ne trpim one koji kažu, nažalost, i moja profesija nekako gleda na ženu, ne znam kako. Ja nemam tu nikakvog kompleksa. Ja ženu gledam kao ženu. Ja uvijek kažem, i Adam je vidio da mu je bez drugoga vrlo, neću reći dosadno, nemo lijepo. Daj mi neku stvori i stvorimo ženu da krasi njegov život, da mu ljepšava, da mu ga nadopunjuje. Tako je, gledam na svakoga čovjeka, muškarca i ženu, jednako tako. Malo ću skrenuti s teme, oprostite. Recite mi, spomenuli ste tu 71. i opasnost oko hrvatskog proljeća, o kojoj ste se znali naći, čak su prijetile, dakle, i fizičke batine, ali hajte probajte nam možda na vlastitom primjeru razbiti jednu od mistifikacija koja se već 25 punih godina ponavlja u Hrvatskoj. U Jugoslaviji je bilo teško biti vjernik, gotovo pa zabranjeno. Ljudi su, kažu, skrivečki išli u crkve, skrivečki se molili. Je li to bilo tako?
Jeste li vi ikada bili kao svećenik u opasnosti u toj Jugoslaviji? Imate li loša iskustva i kakvi su bili vjernici u to doba? Nije bilo ovako, ja ću reći. Nije bilo teško, bilo je teško u kojem smislu? Onaj koji nije bio sposoban podnijeti malo žrtve, nekakvog omalovažavanja, nije bilo zabranjeno. Ja sam da pače, reću vam jedan primjer. U Novom Zagrebu, u Sigetu, tamo su bile 10 župa po stanovima. Jedina crkva je bila tu. Ja sam organizirao, evo vam to menadžersko, doček Svetog Nikole. 3100 djece smo mi skupili po župama. Svi roditelji su dali meni, reći ću, 50 kuna. Ja sam po poduzećima pokupovao bombone, čokoladice, sve ono minijaturno. Skupili 20 žena, vrećice, one su to pakovali, vezale. 3100 paketa. Kada je došao Sveti Nikola, angažirao sam Martina Sagnera, tada je bila gruntovčana Dudeka, s njim sam bio prijatelj, Dudek, buš došao, bum ti došao. I došao je s cekerom, sve onako. U Sigetskoj crkvi, 3000 djece. Ali znaš li to, fra Serafina, da je i u Jugoslaviji, u to doba, pravi vjernik mogao biti vjernik ako želi biti vjernik? Sigurno, mogao je biti. Koliko je mogao netko napredovati u nekakvim službama, to je pitanje, znam da je bilo prepreka, ali vjernik je mogao biti. Nikome nije bilo zabranjeno. Da završimo ovo. Aha, oprostite. I mi to odredili, Dudek, kad je se pojavio djeca, Dudek, došao nazad, sav znoja, pa kaj mi nisi rekao, pa gdje su tolike djecu skupio, mene si zbunio, ova djeca su me zbunila. Dobro, sve je završilo, lijepo podijelili darove, za tjedan dana, odnosno, Djed Mraz dolazi na Velesajam, helikopterom ga voze, spuštaju 100 djece i na gradskom komitetu partije sastanak. I ono, šakom po stolu sekretar, onaj pop Serafin, 3000 djece skupi, Dudeka dovede, a mi vama plaćamo helikoptere, koliko ste vi skupili, kako vi to radite, a on radi. Dalje, Serafin je u crkvi, odnosno Sigetskoj, dvorana dolje, kinoprojektore, svake subote nedelje, Avala, Kroacija, kako su se zvali tada, kinematograf Sarajevo i tako dalje. Ja sam s jednim stručnjakom filmove donosio, mi smo i vrteli, tribine imali, glumce, Arsen Dedić mi dolazio. Dobro da vas nisu uključili u Savez komunista. Nisu oni se. Ja sam bio ponosan, tada je bio tajnik općine, sadašnji predsjednik Sabora. Mi smo od tada... Govorite o Leki? Ne, sadašnji predsjednik Sabora. Znate ko je? Josip Leko. Kako kažem, govorite o Leki. Da. O Leki, Leko. On i od tada se mi znamo jako dobro. I kada je bila proslava 800. obljetnice rođenja Svetoga Franje za Jugoslaviju, svi biskupi, u Sigetu je bila, vani na otvorenom, na tribini. Ja sam obišao, on mi je rekao, predsjednik općine, sekretaru partije, zavijeska, ja sam se, ovako su mi rekli, slušaj, sve ćeš dobiti što hoćeš. Nikad ti. Tri su crkve u Zagrebu bile jako aktivne. Zagrebačka katedrala, Kuharić, Isusovci i vi u Sigetu, ti i Hoško. Ovi neće nikad Jugoslaviju spomenuti, a vi nikad niste protiv Jugoslavije govorili. Što god budete trebali, sve ćete dobiti. Recite, nastavit ću onu priču prije nekoliko minuta. 90. godina Hrvatska se osamostaljuje. Odjednom se crkve masovno pune. I se uvijek postavlja pitanje upravo u onom kontekstu jesu li u Jugoslavije vjernici bili vjernici i nisu se bojali dolaziti u crkve. Odjednom masovno se, nahrupilo se u crkve. Koliko su onda to pravi vjernici koji se opravdavaju da u Jugoslaviji nisu smjeli, a koliko možemo govoriti o nekom licemjerstvu? Ili to prava vjera? Ovako, neću ja biti taj koji će suditi nikoga, jer mi ni Bog nije dao za to pravo. Ja se dobro sjećam kad mi je jedan fratar, Hercegov stari, rekao ovako, kad je došao njemu, jedan Hrvat koji je živio u okruženju srpskog sela, on i još jedan Hrvati, i tamo ga maltretiraju, pukao mu film, on ide ujako na savjet, što bi tako dalje, on je odlučio,
ono najgore. Ujače, što da napravi? Sinko, moje nije da te svjetujem, nego odrešujem. Ja neću nikoga osuđivati. Ja sam znao, neminovno je to tako bilo. Kad se otvorila, te sad svi, mnogi se hoće dokazati, pokazati. To će proći. To je prva, to se zove bolest demokracije. To je ta tranzicija. To je ta tranzicija koja nažalost ne ide uvijek najboljim putem. Ni po pitanju demokracije, a da ne govorimo ekonomije, znamo svega ostaloga i tako dalje. Kad si nisi smio imati, sad najednom hoćeš. U komunizmu si učio malo uzimati. I mislio si to je dobro. Jest. Sad kad si dobio, onda si postao malo previše pohlepan. Pa si išao preko svoje mjere. I to se dogodilo. To se nije zapošteno. Hoćete reći, u komunizmu se malo kralo, a u kapitalizmu se to malo krupnije krade. Onda se to, nažalost, ne bi to bilo toliko prisutno da nismo prošli kroz rat. Da smo mi išli normalnim putem, kao što su prošli i Slovenici, tako dalje, ja vjerujem da upola manje bi toga bilo. Čekajte, ako sam dobro shvatio, jedan svećenik upravo meni govori da je socijalizam pravednije društvo od kapitalizma. Socijalizam je uvijek pravedniji, samo ako ima kršćanska načela. Komunizam je idealni sustav. To su prvi kršćani bili. Jedna duša i jedno srce. I nitko nije uskodjevao. Svi su im, ali ja sam to činio drugome iz ljubavi. I onda sam se odricao sebe. Ali ovdje je drugo pitanje. Boga nema, a onda sam se ja postavio. Ja sam ti Bog i batina. Samo često puta su zaboravili da batina ima dva kraja. Pa za jedan kraj sad ti udaro druge, sutra se dogodilo da je taj drugi uzeo batinu, pa udario po tebe. Pa udario tebe. Toga smo svjesni, nećemo u to ulaziti. Dakle, ako ćemo to, ali socijalizam, znači, na drugoga gleda, socius, drugi je, predavno, samo, jasno, znači, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Pa znači, ako ja sebi želim dobro, barem tebi moram toliko željeti i učiniti koliko sam sebi. Ili ako ja vidim kraj sebe, tebe koji imaš manje, a ja vidim, a ja imam, bit ću slikovit. Ja imam kilo kruha, a ti gledaš u taj kruh, što? Pa ja nemam ništa. Evo ti pola, odnesi. To je socijalizam. Nažalost, ostala je utopija u stvari. U najvećem dijelu. Recite mi meni, 25 godina života u Rijeci jednog svećenika, ali moram naglasiti, u Crvenoj Rijeci. A dobro ste se vi snašli. Kad već govorimo o socijalizmu, komunizmu, nećemo naravno Rijeku danas percipirati niti kao socijalističku, niti kao komunističku, ali SDP-ovsku. Kažu HDZ-ovci Crvena Rijeka. Ipak je u toj Rijeci jedan svećenik ili uopće svećenstvo može živjeti vrlo lijepo i surađivati i sa gradskim i sa županijskim strukturama. Za mene crvena, plava, to su boje hrvatske zastave. Je li tako? Crvena, plava, bijela. Dobro, ovdje ipak ima nekako pežorativno značenje. E, a tko je to stavio? Politički suparnici. Ali ja ću reći ne politički suparnici, samo ljudska zloba. Je li tako? Mm-hmm. Ja mogu biti zloban, pa tebi sve prišiti. I svakome prišiti. Ako mi je to cilj, da ti ono negativno prišijem, a ne pozitivno, prihvatim i pohvalim. A zašto ne bi jedni drugima pohvalili? Zašto crveni ne bi plavima pohvalili, a plavi crvenima? To ste dobro učinili. Zašto kopamo? Ovo ne valja, ovo ne valja, ovo nisu učinili. Oni su učinili ovo, a mi ćemo još ovo. Ovo su trebali. Pa idemo malo. Ali oni su političari, previše očekujete. Političari. I političar će jednoga dana morati misliti kao ljudi, a ako se još lupaju prsa da su i Hrvati i još katolici, onda ja pitam, a gdje je to katoličanstvo? Na čemu? Da se vratim. Za mene Crvena Rijeka ne postoji. Ne postoji. Ako je tu jedna stranka na vlasti. Meni je jedan svećenik zagrebački ovako rekao, 90. godina. Aj ti meni priznaj, kako ti sa onim svojim Linićem, jako dobro. Jako dobro. Neću reći super dobro. Pa mogu bi to reći. Pa kako? Jel on tebi šta pomogne? Što god je Serafin zamolio,
Brat Slavko je dao. Je dao. Jer nije dao Serafinu, ali Serafin nije u džep metao. I kupao auto i na knjižicu otvarao. Danas Serafin je beskućnik. Danas Serafinu, nakon 25 godina, Ministarstvo zdravstva plaća rješenje 70 kuna dopunskog osiguranja, jer nemate nikakve prihode. Imam crno na bijelo od porezne uprave. Dakle, kaže on, pa nevjerojatno. Pa kako si ti to uspio? Ja sam došao Slavku Liniću, gradonačelniku. Pa on je čovjek. Ima on srce i dušu. Pa ja sam prišao samo tamo gdje znam da je dobar. A ne da ga pitam gdje si jučer bio, što si jučer radio. Slavko, možemo. Ja znam koji su ga svećenici prozivali, grdili. A za mjesec dana su došli, hoćete nam pomoć crkvu, to je to. Onda je Slavko znao lupiti. Juče ste me napadali, a sad danas prosite. Fra Serafin nikad nije riječi rekao protiv mene i niti pitao gdje sam bio, što sam radio, kako sam radio, nego gradonačelniče, možemo li? Možemo. Malo prije ste rekli da nazvali ste sami sebe beskućnikom i plaćate dopunsko zdravstveno, odnosno ne plaćate pa morate platiti participaciju, što podrazumijeva u stvari da ste pravedan čovjek. Međutim, slažete li se ako kažem da jedan dio svećenstva u Hrvatskoj nije odolio zovu novca materijalnog? Često crkva proklamira kontra konzumerizma, kontra materijalizma. Međutim, neki svećenici vole sjesti u velike udobne automobile, vole imati novce, vole se ponašati, ako ja to tako grubo mogu reći, suprotno onome što proklamiraju. Ja ću uvijek reći to, ne opravdavam, a neću osuđivati. Ili je to dokaz da su i svećenici samo ljudi od krvi i mesa? To je jedno. E sada, ako taj svećenik, ono što je u njemu koje svakome čovjeku stavi u prvi plan i gleda na ovo, mi Franjevci, redovnici, smo toga oslobođeni. Jer kod nas ne postoji privatno vlasništvo. Kod nas ne postoji, zanimljivo je, zvao me je čovjek, zadužen valjda financije iz županije, fra Serafine, recite mi vaš IBAN. Rekao, šta ti je to IBAN? Pa to vam je bivši žiračan. Majka Božija Serafina zabranila imati svoj privatni žiračan, samo Franjevački samostan, to sad ima žiračan. I sve što ćete mi dodijeliti kao nagradu, ide na to. I kad je gospođa koja me na poreznoj upravi gledala, izvukla 2010. stavke, sve nule, a ja u sunčani naučani me prepoznala, bila 8. mjesec. Ma gospodin, po čeg vi živite? Ja skinem naučani, rekao, da gospođo, da nije Majke Bože Trsatske, možda bi se ja pitao. Ali, vratimo se na ovo. Broj jedan, sigurno, to je posljedica i svećenik nije imun na svega onoga što se događa u ljudsko društvo. Koliki su uskočili u velike aute, koliki su napravili u tranziciji, u pretvorbi greške, pogreške i znamo gdje je. Juče su bili obični ljudi, danas su to. Ja sam zato da neko pokrene, snađe se, ali ne na način da otme, a ne na način da sebi samo priskrbi, a ne drugome, da ne gleda druga. Nisam da svećenik vozi. Princip je moj ovaj. Svećenik treba imati prosječan auto, ja ću ga staviti, to je uvijek nekako kod nas Franjevaca, golf. To običan. Što će meni dugački veliki auto? To je za jednoga čovjeka obiteljskoga, jednoga menadžera, jednoga koji zarađuje 10, 20, 15, 30 ili koliko tisuća kuna. On neka se. Meni ne treba, za potrebe meni je dostao. Ja nikad nisam ovdje samostan kao gvardijan kupovao velike aute. One koje je trebalo. Ako je trebalo karavan, onda je trebalo dovesti iz Kukuljanova kašete. Da, ma jasno, jasno. Ono što te potrebno, a ne radim moj protiv i želja da ja nekad, ja nikad nisam bio taj koji sa nekakve svoje želje. Moje želje su se sasvim na neko drugo steći čovjeka, imati prijatelja. Da mogu svakome pogledati oči i da mi svaki može i na korzu mahnuti. Serafine, dođe na kavu. Mm-hmm.
Ukorite li kolegu svećenika, to kako mogu nazvati kolegu svećenika, kad vidite da je rastrošan? Pa ja mu kažem čisto onako prijateljski koji puta, na način, pa to je, ali ne usuđujem ga. Ja znam, pojedini svećenici, oni žive sami svoj život. Oni moraju misliti ono što ja ne moram misliti. Što će po stare dane, gdje će, da li će u staračkoj, da li će nekoj kući, da li će od ovoga. Dakle, to je ono što često sam čuo kao bogoslov, uvijek to volim pričati, bili smo u bivšoj Jugoslaviji na izlet u Kosovo po manastirima i došli u Dečane, tamo našao ja jednoga redovnika, monaha, visokoga sa bradom, Serapion, ja Serafino, on mene zove, je li bre Serafine? Što je rekao, oče Serapine, šta ko vaši popi hoće da se žene? Pa rekao, kad se vaši, pa nemoj da se žene, reci, pa zašto? Vidiš ove naše, dokle mi ženu, decu, svastiku, pola paruhije, ostane pričaš. To ja uvijek, zato ja uvijek kažem, ne, rekao da nije to problem. Ako ćemo se vratiti, pogledajmo što sadašnji papa Franjo čini. Prvo redu, što radi, samo osobno. Ne stanuje na trećem katu gdje su priješe pape. Stanuje u običnom hotelu gdje odsjedaju svi biskupi. Ima svoju garsoniju, odnosno apartman tamo radi. Nije li on u stvari pravi putokaz svima vama? Ne mislim pogrdno kad kažem svima vama. Ne, on je na putu. Zašto je se zove papa Franjo? Isusovac, ja sam to pojedin naše biskup, rekao, kako to da jedan Isusovac, koji je posto biskup jasno, sada uzima ime svetoga Franja Asiškog? A pa možda nije sveto Franjo, rekao, je, čućeš. I kad je onako mjesec da objave, da, Franjo Asiški. Franjo Asiški ideal, njegov, crkva siromaha, čovjek je predamno. Njemu treba pomoć, njega treba utjeći, njega treba ohrabriti. I on što radi? Što radi? Ide u Napulj, poželio si normalno. Kad si čuo iz usta jednoga pape da se poželio picu pojesti? I dobiva napolitanu i izvornu picu. I s kim ju jede? Ne sa kardinalima i biskupima. S narodom? Ne. Nego? Ide u zatvor i tamo u zatvoru bude. S njima ruča. Mislite li da bi u Hrvatskoj neki malo trebali bolje gledati kako to papa Franjo radi? Pa, ja znam da... Pogotovo, mislim, prvenstveno na Hrvatsku biskupsku konferenciju, koja ipak je nekako vrhovno tijelo u katoličkoj crkvi pa, u Hrvatskoj. Pa, ja znam da gledaju, ali ne treba preko noći tražiti velike zaogrije. Ja nisam zadražen, jer svaka revolucija nosi krv, je li tako? Ali... Tiha, ali evolucija ne. Tiha, a tako je. Evolucija, da. Evo evolucija. Ljubljanski nadbiskup Franjevac. Nakon svih afera koji se događaju u Sloveniji, Ljubljani, Mariboru, Franjevac. Na Krku, Franjevac kapuci. Ja se neću iznenaditi ako će se još to dogoditi u Hrvatskoj. Još su tri biskupa koji su zbog starosti dali ostavku. Šibenik, Gospić, Vojni. Ja se često podvolim šaliti i reći da bi ti, ako budeš ti biskup, rekao, godina proizvodnje mi je malo koči. Prema tom, ja sam 70 godina, u tim godina se ne postaje biskup, to samo se može postati papa. A kad već bilo, onda bi ono, po ljudski, volio biti vojni biskup. To je biskupija koja se prozio po čitavoj Hrvatskoj. Sad neću reći ono dalje drugo, dobro, da me ne bi krivo stati nešto. Jeste li ikada s oltara politizirali? Jeste li se ikada bavili politikom pred svojim vjernicima? Tu mogu dignuti ruku i zakljeti se na križ. Nikada. Nikada nisam politiku nikoga prozvao imenom, prezimenom, još manje, ne daj Bože, osudio. Ali sam uvijek govorio što bi trebalo činiti. Ja sam propovijedao evanđelje. A ne, kako često puta su znali reći, pročita evanđelje, tri rečenice iz evanđelja, a onda pojedini. A, vi ste dali za crkvu, ovi nisu dali tako. Boli li vas kada se vaši kolege svećenici, skrivajući se u stvari iza evanđelja, vrlo često bave politikom, čak i stranačkom?
Pa ja neću reći da me boli. Nije mi drago to, nije mi drago, ali ne boli me u tom smislu da ja sad idem na njih se nabacivati. Ja dopuštam da ljudi neke svoje i osjećaje, pa i neke svoje želje zadovolje. Ali znam da će i to proći. I to je tranzicija. Crkveno poslanje jest društveni angažman, ali nikako ne politika. Ne, politika ne. Pa normalno, da se, nije da svećenik ne smije baviti politikom. To je jasno. Zapovjed crkve, svim i biskupima i političarima, jedan i svim svećenicima. No međutim, ono, uvijek imaš nekoga koji će ti tamo po strani simpatizirati. On neće reći javno. Ja sam SDP, nisam još čuo ni jednog. Ne, nema, naravno, naravno. Ne ide se baš do te mjere. Mene su proglasili, kad sam postao crveni gvardijan. Ja sam i ponosan. Pa ako sam od crve, onda sam ja pitao 2003. A kako to da papa izabire rijeku gdje će proboraviti 5 dana u crvenoj rijeci, tu sam malo pojedin ti crkve spustio, kako to? Pa kako nije izabrao? Zagreb, Đakovo, Dubrovnik, mogu je svagdje i odane putovati iz Rijeke. Dotaknut ćemo se pape u Rijeci svakako, svakako, ali još ću malo inzistirati na toj politizaciji crkve. Zašto se crkva u Hrvatskoj doslovno ne obračuna sa svećenicima koje drže mise zadušnice za ratne zločince? Spomenut ću samo Antu Pavelića. Da. Sveća pa nema se puno s kim obračunavati. Pojedinci. Naravno, riječ je o pojedincima. Pojedinci. To su iznimke. To je to. Ali crkva ne ide nikada, rekli bismo, revolucijom. Ne ide osuditi, odbaciti, osim onoga. Ali makar ograditi, ni to nismo čuli. Službeno da se Hrvatska biskupska konferencija ogradi od svećenika koji svaku godinu redovito drži misu Anti Paveliću. Sada nedavno u Splitu smo imali Rafael Boban i tako dalje i tako dalje. To bi trebao pojedini biskup na čijem teritoriju. S tim se Hrvatska biskupska konferencija ne mora baviti jer to nije problem na nivou Hrvatske. Dakle, mjesno nadležni biskup. Mjesno nadležni. To on treba učiniti. Da li on to učini, ne učini, na koji način će to učiniti ili neće učiniti i tako dalje, ili će dati na nijedan, prvo, ne ide opet na način da tako napravi, pa da izazove još veći revolt na drugoj strani. Jer treba se uvijek čuvati toga. Ti možeš jednoga osuditi, a dobit ćeš drugi koji će kontra biti. Ima lijepo evanđelje. Ako tvoj brat pogriješi, pozovi ga na samo, pa mu kaži. Ako ti ne povjeruje, odmah prihvati, pozovi još jednoga za svjedoka, pa ga onda opomeni. Ako ni tada, onda pozovi, reći ću, komisiju, pa je pred komisiju tada ga osuditi. Nažalost, nije se dogodilo. Vaše stajalište, pretpostavljam, vrlo jasno, mislim, ne dozvoljavate, ne brani, ne štitite svećenika koji drže misu Anti Paveliću. Ne, ja se, prvo, zašto bi ja ovo misu? Misa se može... Mislim, vaš osobni stav. Moj osobni stav. I Ante Pavlić je čovjek koji je umro. Za svakoga čovjeka se može imati misa. Ali, zašto ja tu misu bi trebao reći i spomenuti da je to misa za Antu Pavelića? Ako ja spomenem na toj misi, spomenim se gospodine sluge svojega, Antu, ko će znati? Je li ja trebam to reklamirati? Ako si ti dao misu radi čovjeka, radi pokoj njegove duše, i za njega se moliš, onda ga ne trebaš reklamirati. Je li tako? Naravno. Pogotovo ako si razborit, a znaš dobro kakve će to izazvati i asocijacije, revolt, onda nemoj to. Jer tu ti nije bio u prvom planu. Ni Bog, ni pokoj njegove duše, nego tvoja reklama. Je li tako? Ne znam. Jeste li za... Mislim da znam odgovor, ali moram vas pitati. Vjeronauk u školama. Vjeronauk... Mnogi se k tome protive. Ovako. Ja nisam protiv vjeronauka u školama. Dalo bi se i očekivati da niste. To je to, normalno. Da nisam protiv vjeronauka u školama. Ali treba znati, biti i tu razborit i kako, na koji način to činiti. Vjeronauk ne mora biti nikad prepreka. Ako nije bio, onda ćemo ići kontra.
A ono vrijeme kad sam ja išao, koji su predmeti bili? Ja sam učio marksizam, teorije, praksu socijalističkog samoupravljanja. Nismo to prihvatili, tako dalje. Mislim da vjeronauk neće biti, ali treba, vjeronauk nije obavezan, nego je slobodan izbor. Mm-hmm. Htio sam pitati, je li crkvi mjesto u školama, u javnim školama? Crkvi. Crkvi je mjesto u društvu, sigurno. I škola je javno društvo. Crkva je mjesto u politici, a ne da se bavi politikom, nego da politici daje, političarima, koja su moralna načela, koje su evanđeoske norme, po kojima treba živjeti i govoriti. To crkva u svom poslanju mora činiti. Ali ona ne mora se baviti politikom, pa sada dati se upregnuti, ja ću biti SDP-ovac, ja ću biti HDZ-ovac, ja ću biti ovaj. Jer tamo postoje neke druge norme, osim ove crkve, je li tako? Mm. Ja tamo mogu i skrenuti od onoga evanđeoskog puta, reći ja se s tim ne slažem. Ako se ja s tim ne slažem, jer to nije u skladu s evanđeljem, onda ću biti iskućen s te stranke. Jer ja sam onda kontra. Mm. Prema tome, kao što to doživljava i pojedin političar. Pred kraj sam emisije moram postaviti možda i najbolnije, u svakom slučaju najbolnije, ali to je blagi izraz, pitanje za crkvu. Sve češće u stvari se čuje kako crkvu potresaju pedofilijske afere. To je, mislim, nešto najgore što se može dogoditi jednom svećeniku. A da ne kažem njegove žrtvi. Sigurno da je. I, nažalost, nije se to rješavalo kad je trebalo. Nije se to rješavalo na način kako se trebalo rješavati. I jednoga dana moralo je doći do toga. Papa u ostavci, Benedikt, je to neminovno pokrenuo. I mora je pokrenuti, jer je bio pročelnik kongregacije za nauk vjere, njemu je sve to dolazilo i on je to, kad je postao papa, i učinio. I on je to napravio na taj način, što je to javno osudio i osudio i sve one koji su to činili. Sadašnji papa, jasno, je tu vrlo, vrlo rigorozan, da tako kažem, ako smijemo to pod navodnim zakonima reći, za papu rigorozan, a upravo je to. To su stvari koje je uistinu samo za osuditi, a ne za odobravati. Najveći je problem upravo toga što ljudi to zaborave, osuditi zlo, a ne čovjeka. E sad, tu smo svi u opasnosti. Da, to je dosta sklizak teren. Osuditi točno zlo, a ne čovjeka. Tako. Dakle, ne osuditi počinitelja pedofilije, nego što? Osuditi pedofiliju kao takvu. Ovaj mora snositi posljedice. On će dati ostavku, on se više neće baviti ni svećenski poziv i tako dalje. Pretpostavljam da ćemo suditi i civilni sudovi. Jasno, da ćemo suditi, papa, crkva je to dopustila, da svi odgovaraju, kao i materijal, naravno, ako su negdje pogriješili i tako dalje. Prema tome, to nije više, crkva se mora otvoriti, nije crkva zatvorena, ona je javna ustanova i onda ima pravo. Ona ima na način kako se ona bavi. Opet ću reći, pogotovo naše, kad nisi mogao ništa imati, smijeti imati ili si doveo na kapaljke, sad kad možeš, onda često puta ljudi zaborave, pa iskorači jedan korak više nek što je potrebno. Malo se pola kome. I onda se, tako je, pola kome se. Ali meni je to uvijek jedan političar lijepo rekao, mi smo radili u Hrvatskoj ovako, dva koraka napred, onda smo dobili po nosu, pa smo jedan natrag, smo jedan napred napravili. Mm-hmm. Kakav osjećaj u vama budi činjenica da, nećemo govoriti o strankama, ali ljudi koji vode ovu državu, ovo društvo, bili oni premijeri, predsjednici država, bili ministri, viđamo ih po televizijama, mole, oni su vjernici, deklariraju se kao vjernici, a od 10 Božjih zapovjedi, valjda nisu samo jednu prekršili, valjda nisu samo ubili još. Lažu, kradu, otimaju. Pa neću ja generalizirati, niti pojedinačno prozivati ikoga. Evo, ima ih u zatvoru, ima ih po zatvorima. Ima, to je točno. Ja ću reći, ja sam na pojedine ljude, kao političara, tako dalje, jako ponosan, jer Bog im je dao stvarno sposobnosti i darove i vodili su i državu i bili su vrhunski političari. To su i svi novinari zaključili, mnogi drugi. Gdje je ona druga strana? Ona tamna mrlja.
koja je u jednom trenutku čovjeku došla na van, a on dopustio da izađe, da prevlada, pa ga često potisne ono dobro iz njega, ne znam. Teško je to prosuditi. Trebao bi pojedinog čovjeka poznavati dubinski od njegovog djetinjstva do ovoga trenutka u kojem on živi i ono što je postao. Svaki je čovjek sklon i malo je potrebno, a pogotovo kad dođeš na vlast, moć, onda zaboraviš. Zaboraviš. I ponaša se svaki. Kao da je čovjek u komadić vlasti pa ćeš ga upoznat. E tako je. Vlast je u slučaju. Fra Serafine, mislio sam u stvari da za kraj misije poručite nešto vašim vjernicima, ali mi je pala upravo na pamet jedna druga ideja. Vaš govor na svečanoj sjednici Županijske skupštine završili ste, kako ste rekli, omiljenom pjesmom. Mogu li poželjeti da upravo tom pjesmom i zaključimo današnju emisiju? Imate jedan lijepi glas, lijepo pjevate, pa možda da se tako prostimo od naših gledatelja i gledateljica. Budući da su me proglasili Trsačanim, Riječaninom i Primorcem. Zavolio sam ovu jednu pjesmu koju su mi naučili moji pjevači crkveni iz ovoga kraja, Grobničku. Ja ću je samo završiti sa krajem. Tu je ljubav moja. Amen. Hvala vam lijepa. Poštovano gledateljstvo, hvala vama što ste bili i ovaj četvrtak s nama u Presjeku, a do sljedećeg doviđenja.